Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u moju Hrvatsku. Evo, nalazimo se u vremenu adventa, vrlo blizu nam je Božić, pa smo odlučili malo politiku staviti sa strane i baviti se lijepim temama. Što je lijepo nego govoriti o umjetnosti? Sa velikim zadovoljstvom u studiju predstavljam i pokazujem vašeg i našeg današnjeg gosta. To je Kuzma Kovačić, hrvatski akademski kipar. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Hvala lijepa, srdačan pozdrav i vama također i gledateljima televizije Laudato. Profesore, tema za razgovor s vama i povoda stvarno može biti puno, puno, ali evo recimo da je povod knjiga koja je prije evo 2-3 dana predstavljena ovdje u Zagrebu, to je spomenik Franji Tuđmanu u Zagrebu. Prelijepi spomenik, evo godinu dana je prošlo kako je postavljeno, prvi dojmovi su se već slegli, ali prije nego što dođemo do te teme, zapravo dug je i vaš i umjetnički put i ono što se događalo i ono zapravo što je, ja pretpostavljam i zapravo pripremajući se za emisiju, uvjerila sam se u to što je utjecalo i na vas kao umjetnika. Dakle, sve oni događaju ovdje u Hrvatskoj. Čak sam se iznenadila. Zapravo samo u prvi mah i 71. godina o kojoj vi također možete govoriti, a koja je recimo bila kao nekakav uvod u ono što se događalo 91. godine. Ali evo prije nego što vratimo se malo u te gorko-slatke dane 90. godina, možda evo nakon godinu dana, kako vi sad već gledate, kakvi su dojmovi, kako vaši prijatelji, vaše kolege, kako ljudi komentiraju u razgovoru s vama. Evo, ja vam mogu čak biti toliko otvorena i reći da kada je postavljen spomenik doktoru Franji Tuđmanu, da sam sa velikim zadovoljstvom u različite dane, u različito vremensko razdoblje, s različitim vremenskim uvjetima išla i promatrala taj spomenik, jer za nas za koje taj spomenik i dr. Franjo Tuđman je više od spomenika zapravo i zapravo on kao takav, dakle mi smo jednim dijelom njegovi suvremenici, pamtimo njega, njegove govore, njegovo ponašanje, ali evo ovo je nešto što ostaje za generacije koje će doći poslije nas i koje će i preko tog spomenika zapravo doživljavati njega kao osobu. Jeste li vi zadovoljni sa reakcijama evo ovih godinu dana? Mogu reći, hvala lijepa, mogu reći da jesam. Najjednostavnije ili najkraće rečeno. Iako je u početku bilo tih medijskih nekako reakcija koje su bile malo suprotstavljene ili tomu nastojanju oko spomenika u Zagrebu. Međutim, sve to prošlo, to je ipak bila jedna, možemo reći, pjena koja nije bila zapravo prava slika ni doživljaja spomenika naših ljudi, ali i stručnjaka, mojih kolega također. Dakle, u tim sam susretima i razgovorima se osvjedočio da je spomenik uspio. A sada, nakon godinu dana, ili od kad je spomenik postavljen, evo, napravljena ova knjiga, Spomenik Franji Tuđmanu u Zagrebu, jedna monografija koja govori baš o tome spomeniku s nekoliko tekstova lijepih. Najprije bih istaknuo tekst Ivana Aralice, koji je nosiv tekst u toj knjizi. Zatim tekst, tu je tekst Ivana Rogića, pjesnika i znanstvenika, profesora. I tekst Milana Bešlića, likovnog kritičara, koji je zapravo ovu knjigu i priredio kao urednik i izdao u svojoj izdavačkoj kući. I ta knjiga sada, nakon što spomenik već stoji tu godinu dana, potvrđuje da je na svoj način, ili potvrđuje tu činjenicu i nekako pomiruje onu Horacijevu misao ili onu dvojbu o spomeniku koji je podigao, koji je trajniji od mjedi. Da je dakle i mjed i riječ jednako trajna, da se ovdje, da su evo,
podupiru i skladne su i po njima i jednom i drugoj toj stvarnosti možemo reći da spomenik stoji i da će stajati. Čije su fotografije? Fotografije su isto impresivne. To sam zaboravio, tako je. Autor fotografija je Goran Vranić. A neke dokumentarne fotografije iz ateljeja, dok sam dakle radio u ateljeju ili pak nešto i u ljevaonici, i tako oko postavljanja spomenika su napravile i moja žena i kćer. O, prelijepo. Dajte nam malo podataka koliko ste ga radili. Jeste li zadovoljni sa mjestom gdje se spomenik nalazi? Kako vam se čini s obzirom da je to doista jedan veliki i otvoreni prostor, pa se zbog njega meni čak u jednom trenutku spomenik činio kao da bi trebao biti malo veći zbog prostora, zapravo ima on prilične dimenzije. Ovako, spomenik je u početku kad je natječaj bio raspisan trebao biti postavljen na onom trgu doktora Franje Tuđmana. Međutim, ipak se nekako nakon toga održanog natječaja počelo razmišljati da bi mogli ipak naći u Zagrebu bolje mjesto, barem s obzirom na stanje toga trga kakvo je. I onda je, evo, zalaganjem ljudi na kojima je bilo stalo da taj spomenik nađe svoje pravo mjesto u Zagrebu, odlučeno, odlučio sam grad Zagreb i grad načelnik kao formalni raspisatelji natječaja, da se ovo mjesto spomenika novo, da to bude ovdje gdje je sada, na onom spoju Vukovarske avenije i Hrvatske bratske zajednice, jer je to prostor svojevrsnog ulaska u grad, dakle simboličko mjesto susreta grada, odnosno naroda, rekao bih, s čovjekom komu podižemo spomenik i koji je s nama. Na taj način. Osim toga, to mjesto je i na onoj osi gdje su postavljeni u gradu Zagrebu i drugi spomenici velikanima hrvatske povijesti. Tako da je ovo mjesto, još kad se sada sjetimo i ovoga da zračna luka nosi ime predsjednika Tuđmana, tako je to mjesto nekakva poveznica od te točke do ulaska u grad. A izlaska, prigodom izlaska recimo iz grada, čovjek, gledatelj je zapravo se susreće s likom, sa spomenikom i zato smo odlučili da se okrene prema gradu, a ne prema izlasku. Tako da je taj prostor sad postao i svojevrsni trg, iako nije u doslovnom smislu, ali ta širina toga prostora svakako određuje ga kao mjesto stalnog susreta, kao svojevrsni trg. I zato mislim da je ovo mjesto dobro, jako dobro izabrano i da na toj simboličkoj razini ispunjava svoju funkciju do kraja. Da, na svu sreću nije spomenik na mjestu na kojem je prvotno bio zamišljen, ali evo, vratimo se sad 30 godina unazad. Sjećam se, tad se zvao Trg Francuske Republike. Ja sam u to vrijeme studirala, evo, igrom slučaja, a zapravo ništa u životu nije slučajno, recimo, kao studentica novinarstva, kao i mnoge moje kolege, s obzirom da su nas naši profesori upozorili da se nalazimo u jako zanimljivom vremenu i da pratimo što se događa, tako sam i ja primjerice
bila na skupu na Cvjetnicu. Dakle, to je nešto što je nezaboravno i zapravo što ste u zraku osjetili makar 20 godina i to tad bilo da se događa povijest. Gdje ste vi evo, u to vrijeme, kraj 80-ih, 90-ih, pa možda pović paralelu sa 71. godinom, što ste vi osjećali? Neke stvari su se, kako nam je znao pokojni profesor Matković koji nam je predavao povijest, on nam je primjerice za 41. godinu bio je dječak, kaže u zraku se osjetilo da će biti rata. Što se događalo s vama? Jeste li vi pretpostavljali? Ja mislim da niko od nas nije mislio da će biti rata u tom obliku u kojem je zapravo, nažalost, se poslije pokazao, a hoćemo li stvoriti državu, ne znam, u tom trenutku, ali kad je rat počeo, nikad ni u jednom trenutku, zapravo svi oni s kojima sam se ja sretala nisu sumnjali u to da Hrvatska ipak će biti onakva kakvu su zamislili hrvatski branitelji. Naravno, imamo mi još puno posla, ali nije to sad važno. Idemo. Pa gledajte, ja sam... Zapravo cijeli evo, moj kiparski taj život, cijelo to već evo, polustoljetno razdoblje je obilježeno ovom novovjekom borbom za Hrvatsku državu, jer sam iz 71. koju ste spomenuli, zapravo došao na studij u Zagreb, na Akademiju likovnih umjetnosti i onda smo dočekali dočekali su nas ti događaji teški. A evo sve ovo do dana današnjega, do ovoga spomenika, nekako sam uronjen u ta zbivanja. To je naš život. Jel? I 90. godine, 90. naime, tada sam živio u Splitu, radio sam već kao profesor sveučilišni i dakle mi smo doživljavali ta zbivanja, nismo bili u Zagrebu naravno, ali smo doživljavali isto tako intenzivno i ja sam baš te godine radio u Hvaru, u katedrali Vratnice Hvarske katedrale, tako da je to bilo povezano nekako sa ovim časom stvaranja države. Mm-hmm. Ove vratnice, evo, možemo ih malo i pokazati. Ja sam pripremila prekrasne. To su da, u tom katalogu, ovdje u monografiji isto tako se vide i ove dvije strane, otvorena vrata, a ovdje su zatvorena. To je isto bio jedan događaj simboličan u tome trenutku, jer je bio vezan upravo za stvaranje države, a i za obnovu sakralne umjetnosti, sakralnog kiparstva, jer je u novostvorenoj našoj Hrvatskoj državi zapravo to bio jedan prvi ovako veći pothvat u tom sakralnom kiparstvu ili sakralnoj umjetnosti. Mene je pozvao tada hvarski župnik i generalni vikar biskupije, sad pokojni monsignor Josip Šantić, da kao Hvaranin pokušam napraviti ta vrata katedrale nova, jer se u to vrijeme i obnavljala katedrala, baš evo, kad je počeo rat. I 90. godine smo te vratnice postavili. Ja sam onda kao još mlad kipar, naravno, sa strepnjom pristupio toj zadaći, jer da nisam uspio to napraviti, dobro, ili onda bilo bi mi se teško već i vratiti u rodni kraj, u zavičaj. No, evo, hvala Bogu, to je lijepo uspjelo. I na vratima sa stražnje strane je postavljena i ploča da se to dogodilo u to vrijeme, stvaranja Hrvatske države, za vrijeme predsjednika Tuđmana, biskupa toga
vremena ili Štambuka. I tu je i poslije, negdje, ja mislim, to bilo 92. i sam predsjednik Tuđman bio došao u Hvar, pa je posjetio, naravno, katedralu i ove vratnice, razgledao. Evo, tako da je to vezano uz taj trenutak. Ja sam bio, dakle, u svom kiparskom poslu vezan za, evo, nekako ta nastojanja zajednička, ali kad je počeo rat, onda smo svi nekako se spremali, jeli, na taj otpor. I ja sam i sam ono želio se uključiti u postrojbe, jeli, i zapravo sam u Splitu onda i potaknuo bio da se organizira ova postrojba umjetnika. Međutim, sam nisam, evo, ušao u to jer sam imao te kiparske zadaće koje su također bile potrebne. Baš nam je, evo, nekako rečeno, ili da se netko mora baviti i time. I evo, ja sam za te vrijeme tih ratnih godina napravio i ovaj spomenik na Medvedgradu, oltar domovine. Pa spomenik papi Ivanu Pavlu, to je već bilo doduše pri kraju rata. Pa smo radili kovanice, hrvatski novac, jeli, kune i lipe. Tu sam također na natječaju pobjedio, pa su se izvele te kovanice, taj novac naš. I tako još neke stvari koje se ovih časa ne mogu sve ni sjetiti. Recimo, obnavljala se i procesija Svetog Duje u Splitu, pa sam radio ovaj taj procesionalni križ, novi za tu obnovljenu procesiju. I tako bio sam stalno u tim zadaćama, a s druge strane smo znali, jeli, da se na bojišnicama, jeli, ljudi žrtvuju još na puno ozbiljniji način. No evo, morali smo neki od nas i na ovaj način. Ali profesore, ja vam sad moram nešto ispričati. Sad kad govorite koliko ste zapravo vi umjetnici bili važni za vrijeme Domovinskog rata. Ja to kao netko tko je bio u vrijeme Domovinskog rata u Osijeku jako dobro znam, zato što su se osječki umjetnici, bez obzira s čime, ili je bilo u pitanju, ne znam, pero, ili je bilo Ljeto, ili bilo kako, važno je bilo da su se uključili. Primjerice, ja se sjećam kada je bilo najteže, kada je zapravo grad jezivo izgledao, kada je na svakom ulazu bile postavljene vreće, pa onda one, sjećate se one drvene zaštite protiv tako gelera. Dakle, grad je izgledao kao nekakav podrum, ružno izgledao. Ali osječki umjetnici su se potrudili, sve su to zapravo oslikali, tako da je cijeli grad zapravo postao izložba na otvorenom. A osječkim glazbenicima, i to su zapravo umjetnici, dakle da i ne govorim, mi smo i ovih dana pozvali naše hrvatske branitelje koji imaju fotografije iz vremena Božića, iz toga doba, da nam pošalju kako bismo mogli jednu pjesmu koja je među ostalim objavljena za Božić 91. godine, a zove se Božićno jutro, ali nažalost nema video zapis, pa smo molili da sa tim fotografijama napravim video. Evo, recimo, prvi punkt je pjevao. Pjevali su, nije bio dan da nije zapravo nastala neka pjesma. Umjetnici su slikali i s te strane evidentirano. Zato vam stvarno moram, evo, vama zapravo, a zahvaljujući vama, zahvaljujem svima onima koji su se na svoj način stavili u obranu. A doista, umjetnost je nešto za čime čovjek vapi kada je u biti najteže, kada je rat. I sjećam se da smo se često smijali, uvijek su govorili kada je rat, muze šute. Nego su glasnije nego bilo koji top i bilo koji zvuk rata. I užasno je važno. A sigurno umjetnost je zapravo ono traženje istine. I već iz te temeljne
istine umjetnosti, nekako zaočekivati je da umjetnik svjedoči ili za istinu, da svjedoči najprije za one zajedničke vrijednosti, temeljne životne, kao što je sloboda naroda i nastojanje ili da se tu slobodu ostvari u vlastitoj državi. I meni je to bilo nekako, jer mi je to valjda usađeno i u obiteljskom odgoju i u vjerničkom, da se za vrijednosti zajedničke treba i žrtvovati i pomagati da se ta istina i ta stvarnost dogodi. Pa sam evo tim pristupom koji mi je bio najnaravniji od početka to doživljavao i nastojao na neki način u tomu sudjelovati i pomoći, kao što su i mnogi, kako velite, umjetnici učinili. Mislim da se taj trag, taj doprinos umjetnika u to ratno vrijeme zaista osjetio je da je djelovao na cijelu našu stvarnost, na našu zajednicu narodnu, da se u tom otporu izdrži. I da smo svi zajedno. I da smo zajedno i da to stvarno bude najljudskiji čin obrane slobode. Da, ja se sjećam zašto je bila važna umjetnost, zašto su te slike bile. Zato što je to privid, nema veze, ali da smo normalni i da zapravo ima smisla boriti se, jer će nas to u većim količinama opet čekati kada jedan taj teški dio te priče zapravo završimo. Ali htjela sam vas pitati, evo, malo ću se vratiti, 71. godina, dakle i ranije zapravo već padom Rankovića puno toga se počelo događati. Nažalost, u Karađorđevu je sve skupa završeno. Mnogi su završili u zatvoru, mnogi su im zapravo na opačke okrenuti životi, nisu mogli ga nastaviti tamo gdje su stali. Kada je se približavala 90. godina, kada je dolazila 91. godina, je li za vas postao strah da bi se možda moglo isto dogoditi? Da bi opet jedna sjednica ili netko mogao, ili recimo Evropa koja u to vrijeme nažalost nije razumjela, nije odmah shvatila što se događa, da bi mogli zaustaviti i reći stanite, nema raspada Jugoslavije, Slovenija neka ide, a ovi ovdje nek se snalaze kako znaju i umiju. A slušajte, mi koji smo doživjeli 71. i te stvarno tužne događaje, teške, sigurno da smo imali bojazan da bi se mogao ugušiti i ovo nastajanje, ali ipak smo nekako vidjeli, znali smo da je ova sadašnja, ta 90. ili to nastojanje, to organiziranje i političko, da je drukčije nego ono onda 71. Da stvarno ono to nekako pokreće i narodna volja i onih narodnih izabranih predstavnika koji bi to proveli. I mi smo imali sigurno u ovo vodstvo koje je izabrano državno nekako potpuno povjerenje. U ono doba 71. sigurno da je bilo isto tako nastojanje mnogih, pa i političara, ali ipak je to bio još komunizam, a ovo je bila izabrana demokratska vlast u koju smo imali ono, ja mislim, kao zajednica, kao naroda i mi pojedinačno vjeru da će uspjeti izboriti slobodu i nezavisnost Hrvatsku. I tako smo s tim žarom, s tom voljom i s tom ljubavlju, ja mislim, svi doprinijeli na neki način da se to može ostvariti. Meni se čini kao da su 71. lagano otvorena vrata i brzo su zatvorena, ali 91. kad su vrata otvorena, više ih nitko nije mogao na svu sreću zatvoriti. Tako je. Sjećam se 71. kad smo bili na prosvjedima na trgu
Bana Jelačića, ondašnjem trgu Republike. I kad se ono, ta ondašnja milicija ili na ono, to nasilje provodila nad tim prosvjednicima, uglavnom studentima i tako, među kojima smo bili i mi, kad smo mi Hvaran, jedna grupa tamo bili i susreli našega profesora do tadašnjega i razrednika iz Hvarske gimnazije, povjesničara Petra Korunića, profesora, koji nam je u tom času kad smo mi, naravno kao mladi ljudi, to doživljavali kao ono gubitak ideala, ili, odnosno rušenje nasilno, da će ona je, dakle, nas je tješio da će se ta snaga koja je pokrenuta i neka ostvarena zapravo i politička ili nastojanja ipak ostvariti u skoroj budućnosti. I tako, naravno, to nas je tada ohrabrilo i kroz sve te godine do 90. kroz tih 20-ak godina nekako smo uvijek tražili i nastojali doprinijeti da se ta zbilja i dogodi. Tako je to. U toj nadi živjeli smo ta dva desetljeća, kao ja mislim svi domoljubi, ne? I to se i dogodilo. I baš je bilo ono ili sad ili nikad. Ali osjetilo se to, evo, krajem 80. godina na Fakultetu političkih znanosti, koji je u to vrijeme itekako bio crven. Moglo bi se sada pričati puno od toga što se tamo sada događa, ali sjećam se primjerice profesor Bilančić, zadnja godina je bila jedna debela knjiga Društveno-politički proces u Jugoslaviji, ogromna knjiga, poprilično težak ispit i nikada neću zaboraviti kada je rekao sad ću vam reći koje ćete poglavlja čitati, a koja poglavlja možete predstati jer je to gotova priča, to je pisano zato što je tako moralo biti napisano i zato što je to traženo iz vremena komunizma, a sad tom već polako dolazi kraj. Dakle, već po tim nekim crticama ili primjerice profesor jedan koji je rekao nemate pojma kakvo vrijeme sad dolazi. Dakle, osjetilo se te svjedoci 71. su očito pretpostavljali i znali da to nije završena priča, da će se stvari događati. Ali još jedan detalj, kada sam proučavala primjerice što se na Blajburgu događalo, dakle, odlasci i komemoracija za žrtve Križnog puta, sudionici, i to su mahom bili naši politički emigranti, dakle ljudi koji su znali što se u Drugom svjetskom, što se poslije događalo. Dakle, nevjerojatno zvuči kad ih slušate tamo 85. godine, a to su, nažalost, ondašnja milicija je to sve pratila, kontrolirala i bilježila, ali evo imamo sada zapis, zahvaljujući tome, dakle, koji točno vizionarski, nevjerojatno govore što će biti. Doći će rat, nevjerojatno, ali je tako. Doći će rat i sinovi partizana i sinovi ustaša bit će u jednom rovu, branit ćemo, imat ćemo mi slobodnu Hrvatsku. Dakle, 85. godina, jednostavno kad to iz nekog drugog vremena gledate, ne možete vjerovati koliko su ti mudri, stari ljudi znali i pretpostavljali što će se dogoditi. Evo, dogodilo se. Dogodile su se 90. nažalost sa žrtvama, ali naša je dužnost podsjećati se i stalno zapravo komemorirati, podsjećati kome zapravo imamo zahvaliti to što imamo našu Hrvatsku državu, a propustiti to, ne sudjelovati na bilo koji način, makar raditi kao, ne znam, da ne ispadne, da nekom malo uvažavam, ne, kao čistač na ulici, jer to je isto velika stvar bilo. Dakle, sudjelovati u Domovinskom ratu svako na svoj način. Ali evo, mogu vas zamoliti da neki događaj iz tog vremena, jer primjerice, ne znam, sjećam se Božić 91. godine, bio je već ozračje iščekivanja priznanja Hrvatske, pa 15.1., pa onda već dolazi mirovnih snaga, pa onda nekako su se događa, onda jedan period je bio poprilično težak kad smo gledali i čekali što će biti s našim prognanicima, kad će se vratiti, pa onda pobjedonosne akcije, Bljesak, Oluja, ali imate vi nekakav svoj događaj koji jako dobro pamtite, vjerujem da imate. Da. Ali prije toga sam htio napomenuti nešto, ovo što ste govorili za to zajedništvo u ratu svih naših ljudi i neko suprotstavljenih u Drugom svjetskom ratu njihovih potomaka, da je zapravo predsjednik Tuđman
bio taj koji je to istaknuo i pokrenuo tu pomirbu i koji je znao da bez toga se neće moći obraniti Hrvatska. Zato je ovaj spomenik njemu zapravo i podsjećanje svih da svima da je to jedini put Hrvatske i u buduće. I da je to poziv na to zajedništvo narodno i poziv da se, dakle, i u današnjoj političkoj, našoj stvarnosti, je li da se povežemo cijeli taj narod i raseljeni i ovaj domovinski ponovo onom istom ljubavlju i snagom koja se događala i u vrijeme rata, da se, dakle, naše iseljeništvo uključi u život Hrvatske države što bolje i što više u buduće, jer to nam je, ja mislim, jedan od glavnih uvjeta da Hrvatska živi. To, taj događaj koji pamtim u vrijeme izbivanja, stvaranja države i rata, pa ima ih naravno više koji su onako nam ostavili posebnoga traga ili u našem sjećanju. Međutim, meni je, kad se ovako pokušavam malo prisjetiti, najdraži bio onaj trenutak kad je Hrvatsko more oslobođeno. Ja sam to doživio ovako, ili kao čovjek s mora, otočanin, da je to znak siguran da će se Hrvatska u potpunosti osloboditi i kao država opstati i živjeti. Ne. Dakle, oslobođenje, ono kad su istjerani svi ovi brodovi sa okupatorske ili i razmontirane sve te njihove te tvrđave i brodovi po Jadranu, da je to zapravo rat riješen. Naravno da nije bio riješen jer je bilo teško stanje u Slavoniji i u ovim krajima drugim, ali ipak je to bio, ja mislim, jedan čas, prve laste. Jedna prekretnica. Ne? A nije to baš mala stvar, jer osloboditi vlastito more toliko ipak veliko, lijepo, ali za nas. Tako da, evo, to mi je jedan trenutak koji lijepo pamtim. A naravno, kao kipar, evo, mogu istaknuti i ovaj spomenik Oltar Hrvatske domovine na Medvedgradu. Otkrivanje spomenika, to je bilo, doduše, evo, već u malo kasnijem času. Ali ipak je to bilo za vrijeme rata stvarano i to je jedini ono autentični spomenik svehrvatski koji je u to ratno vrijeme podignut. A to je spomenik svim hrvatskim žrtvama, svima, dakle, koji su se kroz povijest žrtvovali za Hrvatsku, baš svima. To ističem zato što je u ono doba kada je isto bilo malo tih polemika političkih oko spomenika da se u vrijeme rata podiže, da ovo ono, da je to baš ono bilo suprotno, tu bilo suprotni tvrdnji da je to samo spomenik ovim ljudima iz ovoga rata, a ne baš svima. Ne znam zašto je to uopće tako se govorilo, ali nije. Baš je taj spomenik bio tako nazvan kao spomenik svima koji su se kroz povijest za Hrvatsku žrtvovali. I meni je žao da se taj spomenik, evo, ono 2000-te, da se nekako od njega odustalo, da nije u onoj funkciji u kojoj je bio kao mjesto davanja počasti Hrvatskoj državi. Kao mjesto, dakle, koje će tu počast dati, koji i strani državnici i naši i tako.
Evo, to do dana današnjega nije taj spomenik vraćen u tu funkciju, iako smo ga obnovili kad je bio malo u nekom času malo propao, je li? Pa smo onaj stakleni dio obnavljali. I spomenik stoji. Bilo je želja da se spomenik makne, pa ono u početku čemu sam se suprotstavljao kao autor, pa je bilo i nastojanja da se premijesti kao u grad, što čemu sam se isto suprotstavio. I spomenik stoji tamo gdje je napravljen, postavljen, gdje je zamišljen i na kojemu se dogodila ta povijesna zbivanja. Tamo je naime predsjednik Tuđman zadnjim snagama došao dat pred smrt zapravo počast svim hrvatskim braniteljima, svima koji su se kroz povijest za Hrvatsku, kao i on, žrtvovali. I zato nekako ne razumijem to odustajanje. Zapravo razumijem ono ondašnje iz 2000-te, ali ne razumijem ovo današnje da se ne vrati taj spomenik u funkciju. Ali to sam vas htjela pitati, kako ste se vi osjećali 2000-te godine kada su se takve nevjerojatne stvari počele događati ovdje u Hrvatskoj, kad se zapravo s prijezirom počelo govoriti o 90-im, kada je počeo proces detuđmanizacije, zapravo sve to što se događalo sa spomenikom na Medvedgradu, da, zapravo se događalo s onim što je stvoreno 91. godine, a što je doista bila jedna velika žrtva i što neće nikada ništa zapravo moći maknuti. Možda će ovako dolaziti s vremena na vrijeme takva vremena kakva su krenula 2000. godine, ali ona su zapravo samo jedan izazov i način da dokažemo što smo mi radili 90-ih i da smo stvorili Hrvatsku i da se trebamo brinuti, a ne spavati samo u njoj, nego je baš njegovati. Kako ste vi umjetnici, vjerojatno da, i puno toga ste tih. U svakom zlu ima nekog dobra, pa vjerujem da ste zapravo, svi smo mi gledali na neki svoj način maknuti se od stvarnosti. Ja pretpostavljam da ste se vi zavukli u svoj hvar i zapravo radili, a puno toga ste doista napravili. Neke ćemo i nabrojati, ali evo. Pa mislim, svima sam to doživio s velikom tugom, ne, žalošću, da se tako što može dogoditi. Nisam mogao zamisliti da bi tako brzo se nešto takvo moglo dogoditi. Ne. A i kao autor, naravno, da mi je bilo žao ono da se to djelo tako nekako, da se tako prema njemu odnosi, ali prvenstveno mi je bilo žao ono kao Hrvatu, pripadniku naroda, da se takav jedan takav simbol, jeli, nacionalni može tako tretirati. I tako svih godina nakon toga sam nastojao da se to, da se vrati, ne samo ja, naravno, bilo i mnogo ljudi koji su to govorili i zagovarali da se vrati u funkciju, ali evo, nije, nažalost. Ja ne znam kako će to završiti, hoće li se jednog dana ipak taj spomenik vratiti u tu funkciju, ali svakako stoji, kao što evo sad stoji i spomenik predsjedniku Tuđmanu u Zagrebu. I mislim da je to nešto čemu se mi moramo veseliti više nego žalovati za onim događajima koji su nam tu radost pomutili. Slažem se s vama, malo pomalo se ipak stvari vraćaju, kao što je evo primjerice 35. isto jedan veliki datum koji su nam ga oduzeli, pa evo sada vraćen. Na jednom se ono što nam se čini, ko zna kad će se dogoditi, na jednom se dogodi. I da, tako i treba biti. Da. Pa evo i to je prilika sad da se razmisli o vraćanju u funkciju onoga spomenika. Dajte nam sad to malo vraćanje ovoga dana državnosti 30. Mm-hmm. svibnja.
stvari koje ste vi u međuvremenu napravili, doista puno toga. Evo, ja sam neke izdvojila, a stvarno treba vremena pogledati ih i zapravo uživati u svima njima. Evo, ja čak sam se iznenadila nekima za koje nisam znala. Vidjela sam te spomenike, ali nisam znala da ste vi autor. To moram, evo, spomenik Hrvatskoj slobodi u Čapljini. Stvarno predivan. Predivan je. I vidim puno spomenika zapravo po Hercegovini. Ja vjerujem da će naši gledatelji iz Hercegovine biti jako ponosni kad zapravo čuju i vide vas. Evo, recimo, spomenik Divi Grabovčevoj. Isto, kako je zapravo raditi spomenik koji podsjeća na jedno vrijeme koje je prošlo, evo, čiji smo, mi nismo bili sudionici, ali evo, prepričava se, a samim tim što postoji živi znači da se doista nešto važno dogodilo, pa se toga sjećamo, pa se prepričava kroz vrijeme. A sigurno, mislim, spomenici su ono pamćenje ili naroda koje kipar zapravo uobličuje, komunicira. Dakle, na jedan način govori u ime naroda. I to je lijepa, ali i teška zadaća. S druge strane, kipar mora to ostvariti zaista na umjetničkoj razini u punom smislu riječi, jer tek onda može i govoriti u ime naroda zapravo. To nekako ovako malo ističem, zato što u našoj tako kulturnoj i umjetničkoj toj zbilji se malo nekako na spomeničku skulpturu gleda ili se gledalo, kad više, kad manje, nekako kao na odmak od umjetničkoga unutar spomeničkoga ili za kao u korist recimo te simboličke neke poruke ili ono, ističe se i ta politička dimenzija, iako to naravno nije, ja mislim, uopće sporno. Ili. Ako se naime u umjetničkom dijelu, spomeničkom, kiparskom dijelu, ako je umjetničko, može utkati te vrijednosti ili koje su nam zajedničke, važne, bitne za život ljudi, zajednice, naroda, onda, mislim, zaista ne vidim u tomu što je u tomu sporno. I ja sam zapravo, kad je došlo ovo vrijeme da se mora napraviti te simbole ili te spomenike, te nacionalne simbole koje će obilježiti i sačuvati pamćenje na ovaj način, jel, također, nekako to shvatio tako da, naravno, ti spomenici koje ću raditi, ako dobijem, jel, tu čast, tako, da oni budu zapravo zaista da budu rođeni iz te moje umjetničke ili iz moga umjetničkog djelovanja kiparskog, iz te iste forme koju sam nekako u kiparstvu ili stvorio. I mislim da to i je istina i da su zato ti kipovi, ti spomenici, evo i ovaj što ste spomenuli u Čapljini, koji je meni isto zaista vrlo drag i važan, koji je simbol ili simbolična forma. Negdje je to figura kad je potrebno, negdje nije. Dakle, mislim da je to sve jedno. Da je to isti kiparski govor, ista kiparska forma, samo evo, u različitim prigodama, u različitim izričajima, već po zahtjevu same stvari, same poruke. Evo, ja bih nekoliko, stvarno ima puno, ali evo, žao mi je ne spomenuti neke spomenike. Primjerice, spomenik Gojku Šušku, Široki Brijeg. Spomenik papi Ivanu Pavlu II, to smo već spomenuli, Selca na otoku Braču iz 96. Posljednja večera Rama iz 2000. Spomenik Franji Tuđmanu u Škabrnji 2001. Dakle, odgovor na 2000. Volim takve odgovore. Reći baš. Hvala vam, evo, da to
Ne znam, jeste još željeli. I ovaj spomenik Blaženom Alojziju Stepincu, stvarno prelijep spomenik. Oltarni reljef slava hrvatskih mučenika na Udbini. Oltarni reljef vječne proslave u crkvi Svete Mati Slobode u Zagrebu. Doista prekrasno. Čovjek kad dođe tamo na misu ne može ne zalijepiti pogled prema onom što se nalazi iza svećenika. I hvala vam. Isto nešto što ja zapravo nisam znala, oltar i ambon kapele na Blajburškom polju. Da. A evo ovo što ste nabrojili, ima još da, tih ovo radova. Da, su samo dijelovi. Ali ovo su neke od tih glavnih stvari koje sam radio. Pa mislim sad ja neću govoriti o tim kipovima i dijelima jer mislim neka ta dijela ono kako se veli govore sama, nije baš na autoru da ih tumači, ali želio bih nekoliko stvari reći uz to. Spomenik predsjedniku Tuđmanu u Škabrnji, to je prvi spomenik predsjedniku Tuđmanu u Hrvatskoj nakon njegove smrti. I to je baš odgovor što velite na tu detuđmanizaciju, na tu ondašnju politiku, te struje koje su bile suprotne onome čemu smo težili. Onda i taj spomenik u Škabrnji je zaista isto vrlo lijepo uspio. I on je bio meni za zagrebački spomenik nadahnuće, kako bih rekao, meni samo kao kiparu, jer nisam htio izgubiti taj duh koji je u tom škabrskom spomeniku bio, koji postoji, ali nisam mogao naravno ni ponoviti isti taj spomenik, ali taj duh sačuvati, a opet drugčije progovoriti, i mislim da je to u ovom zagrebačkom spomeniku isto lijepo uspjelo. Onda ste spomenuli spomenik Gojku Šušku u Širokom Brijegu, koji je do sad jedini spomenik javni, ja mislim, Gojku Šušku, jer u Hrvatskoj ga još nema, nažalost. Nadam se evo da će se i to dogoditi uskoro, da bi se njemu trebao biti podignut spomenik u Hrvatskoj, jer je prezaslužan za hrvatsku slobodu također. Onda smo spomenuli spomenik papi Ivanu Pavlu II. To je, koliko ja znam, također prvi javni spomenik papi, još je to bilo za života. Našem velikom prijatelju. Uopće u svijetu, koliko ja znam, cijela figura ono u javnom prostoru i tako, ovo na Braču, taj kameni spomenik koji je onda kasnije model po kojemu je rađen taj kameni, odliven u broncu i postavljen je u Zagrebu u vrtu vojnog ordinarijata. To isto zahvaljujući monsignoru Šantiću koji je bio generalni vikar nakon Hvara, ali bio generalni vikar vojnog ordinarijata kad se stvarao taj ordinarijat koji je zaista zaslužan za njegovo organiziranje i učvršćenje. Pa je on svojim nastojanjem evo i u tom umjetničkom dijelu obogatio vojni ordinarijat i kapelicu i ovaj vrt s nekoliko likova. Evo tu je kardinal Kuharić, tu je Blaženi Alojzije Stepinac također, to sam isto radio. A ova, spomenuli ste i ovu kip posljednju večeru u Rami. Naš kolega se jako obradova kad vas je vidio iz Rame. I vas, pravo. Uz taj kip bih rekao da je vrlo rijedak zapravo, vrlo rijetko kiparsko djelo, ono trodimenzionalno, puna plastika, posljednje večere, pogotovo u tim dimenzijama ili većim. Tako da je bilo to vrlo izazovno.
recimo, posljednja večera se najčešće pojavljuje u slikarstvu ili u reljefu, pa kako je riječ o kiparstvu, ali kao puna plastika rijetko. Ne? Međutim, onaj prostor Ramske doline je zaista, sam ga doživio kao ono crkvu pod vedrim nebom, cijelu tu dolinu Ramsku. Ne? I pa sam zaključio da u takvoj crkvi pod vedrim nebom može biti lijepo, da može lijepo stajati, funkcionirati ta ekipa posljednje večere, koji je, velim, ipak uglavnom u crkvenim prostorima zatvoreni i tako. Evo, ovdje smo to napravili u Rami, u tom zaista lijepom kraju i hrvatskom prostoru. Tako da, evo, to je jedan od tih radova s kojima se ponosim. A kad je riječ, kad smo već evo u razgovoru o tome, o tim sakralnim radovima ili mojim, moram spomenuti evo i u Hvaru oltar Hvarske katedrale novi, koji je nakon vratnica napravljen i postavljen 1993. godine. Evo, vidi se na slici, koji je izrađen iz punoga kamena, bloka, iz bračkoga kamena. A zapravo sam uzeo ovaj motiv sa staroga glavnog oltara, ovoga sunčanog križa, i nekako evo to u ovom volumenu oltara koji je nakon Vatikanskog koncila ili se oltar postavlja u prostor ili kao puni volumen, zapravo je i kip, skulptura na svoj način. Evo tako sam ga i riješio. Tako uz vratnice i oltar mislim da sam u Hvarskoj katedrali, evo, hvala Bogu, imao sreće napraviti lijepa djela. Imamo još nekih 6-7 minuta, vrijeme prebrzo prolazi. Ajme. Ja ću sad vas citirati nešto što, ako Bog da, a ja vjerujem da ćete i to uspjeti. Dakle, volio bih također još napraviti spomenik svim hrvatskim žrtvama jugoslavenskog komunizma i velikosrpstva, kojih žrtava ima gotovo pola milijuna. Nadam se da će uljuđeni svijet jednom progovoriti o tom velikom genocidu nad Hrvatima tijekom i nakon Drugog svjetskog rata, kao i tijekom Domovinskog rata, i da će taj zločin osuditi kao što je osudio i genocid nad Židovima i drugim narodima koji su doživjeli takve strahote. Ovo je doista bi bio, a ja se iskreno nadam, a nekako kako vrijeme prolazi, dolazi i to na red. Jedan veliki projekt i nekako vjerujem da će ne samo spomenik biti, nego da će i više od spomenika. Dakle, da ćemo konačno imati ovdje u Hrvatskoj mjesto na kojem će, koje će progovoriti o zločinima komunizma koji su se događali nad hrvatskim narodom tijekom komunističkog vremena. A bojim se jednim dijelom da taj zloduh komunizma zapravo, nažalost, u našem društvu živi još uvijek i danas. A, sigurno, mi se još nismo tih nevolja oslobodili, kao što ste rekli, živi i danas taj zloduh. Ali na nama je i na ovim naraštajima i nakon nas, nevjerojatno, na svim područjima, tako i političkom, naravno prvenstveno i na znanstvenom i umjetničkom, da tu istinu otkrivamo i učvrstimo. Ovo što sam bio spomenuo da bih rado napravio takav spomenik, ja sam i napravio bio jedan prijedlog, nije to bio nikakav poziv, to sam ovako slobodno sam napravio i predložio i nadam se da će se to bio red, ne da se nešto takvoga dogodi uskoro u Hrvatskoj i da to bude jedan natječaj ozbiljan, ali ne međunarodni, jer to su naše nevolje, to mi moramo sami, ja mislim. Jer bilo je takvih isto ono, prijedloga često da
budu međunarodni natječaj, ali ovo je pitanje našeg života, naše sudbine i mislim da... A žiri može biti međunarodni jer je zaslužilo to dignuti na tu razinu. Sada je baš bio nedavno, još nije ni završena cijela procedura natječaja za spomenik, zapravo spomen obilježje žrtvama Drugog svjetskog rata i poraća na svim mjestima gdje su ta stradanja se dogodila, a ima ih sigurno oko 1000, ja mislim, barem, da se dakle na tim istraženim pozicijama postavi spomen obilježje. Sad je bio natječaj, još nije objavljeno, još nije službeno završeno i to je vrijedno, ne? Svakako, ja mislim. Ali mislim da bi morao biti napravljen jedan ono spomenik, simbol koji će ono sve to pokrivati, zajednički, veliki, na jednom mjestu ili u Hrvatskoj važnom, koji će evo to naše pamćenje i tu nadu ono izreći u potpunosti. Kao kad se idemo na udbinu moliti u crkvu svim mučenicima, tako isto ovdje, da se zapravo podsjetimo na sve njih. Čiji broj, pretpostavljam, zapravo nikada nećemo točno znati, ali evo, otprilike, a to je i to otprilike doista jako puno. Evo ovdje smo stavili, izložbe se događaju. Sad, koliko zapravo za umjetnika znači izložba? Je li vam, zapravo koji, recimo iz vaše točke, iz vaše perspektive, koji je smisao izložbe? Je li on važniji od, recimo, postavljanja spomenika negdje na otvorenom, gdje mi možemo svi doći zapravo i dijeliti ono što... Teško je reći je li važnije, ali... Ali je važno. Ja mislim da je to, kao što pisac, književnik, pjesnik, u knjizi predstavlja svoje djelo, tako su izložbe mjesto gdje likovni umjetnik, slikar, kipar može svoje djelo ili predstaviti. A spomenici, javna ta kiparska djela ili sakralne, su pak pojedinačni neki plodovi toga ovoga ukupnoga djela koji su predstavljeni na izložbama, bilo izložbama koje zahvaćaju jedno kraće razdoblje, neki dio toga, ili one kao što su ove retrospektive ili velike monografske izložbe koje zapravo predstavljaju manje više ili dijelo u cijelini. Ili pak imamo i knjigu koja govori o likovnim umjetnicima, kao što je ova monografija koju je napisao Milan Bešlić. Izašla je 2013. Pomalo već se za drugu priprema, čini mi se. Ovo je Hvarska izložba lani u Arsenalu, koja je uključila i ova dijela iz katedrale, u kojoj je predgovor lijepi napisao Tonko Marojević. Ovo je izložba u Rimu pred nekoliko godina u jednoj galeriji u samom srcu Rima, koja se održala pod pokroviteljstvom Svete Stolice, odnosno Papinskog vijeća za kulturu. I tako ova izložba u Splitu, zadnja moja izložba, koja je lani održana u galeriji Meštrović s naslovom Mihi Videtur, ono po Svetom Tomi Akvinskome, u kojem, eto, kroz to govorim kako je umjetnost i krhka i sva naša nastojanja, ali i ono jedna od, kako bih rekao, osi istine ljudske ili čovjeku. Profesore, hvala vam puno što ste bili naš gost. Evo, doista vrijeme prebrzo prolazi. Hvala vama. Ja vam doista želim i svima nama zapravo da doživimo otići, biti nazočni na otvorenju i odlaziti na mjesto gdje bi bio budući spomenik svim hrvatskim žrtvama jugoslavenskog komunizma i velikosrpstva. Ima Hvala. Još puno nažalost posla ima. Da. Poštovani gledatelji, hvala vama puno što ste bili s nama, a hvala puno svima koji su
doista prekrasne fotografije, nevjerojatno koliko ih ima, koje podsjećaju i govore o tome kakav je bio Božić u Hrvatskoj 1991. godine. Evo, još malo prokopajte ova 2-3 dana. Moramo i završiti taj spot i vidjet ćemo ga premijerno na sam Božić. Vidjet ćemo ga u specijalci Moja Hrvatska. Do tada srdačan pozdrav i svako vam dobro.